Trenutno je u tijeku inicijativa za preimenovanje Dubravskog jezera u Priločko jezero, koju predlaže preloški gradonačelnik Ljubomir Kolarek, HDZ. Iako su i neki od njegovih prethodnika imali slične namjere, ideja je brzo pala u zaborav. Prošlo je više od desetljeća da bi se tek ovih dana, uz podršku Gradskog vijeća, zahtjev napokon predao Povjerenstvu Vlade Republike Hrvatske za standardizaciju geografskih imena. Nakon toga akt bi trebao postati pravovaljan po objavi u službenom glasniku Međimurske županije. Međutim, o cijelom postupku nisu bili obavješteni načelnici obližnjih općina ni u Međimurju, niti s druge strane jezera. Ovu neprihvatljivu činjenicu komentirao je načelnik Donje Dubrave, ustvrdivši kako je i spreman pokrenuti tužbu da se ime vrati na staro. Naziv Dubravsko potječe od narodnog imena za dub hrast, budući da su na tom području, uz nekadašnje korito Drave, prije nastanka jezera postojale velike hrastove šume. Primjeri tradicionalnih naziva toga korijena su Dub, Dubovica, Dubovec, Dubrava. S obzirom na to da je akumulacija sama po sebi štetna za okoliš, a preloška vlast izrazito opterećena turističkim planovima, nejasno je čemu služi ovo nepotrebno preimenovanje jezera. Teško je oteti se dojmu da pojedinci možda imaju namjeru ići korak po korak dalje te posegnuti za onim najvrijednijim što je preostalo starim tokom rijeke Drave, koji meandrira nizvodno od brane kod Svete Marije prema Donjoj Dubravi i Legradu. Isti ti akteri, nažalost, uvijek je podviju repe kada je riječ o zaštiti Drave, samo da ne bi ulazili u sukob s vodoprivredom i elektroprivredom. Bilo kakva proširenja ili zahvati koje zagovara spomenuti gradonačelnik nisu poželjni, posebno zbog činjenice da se kod Preloga i otoka već pretjerano gradilo uz obalu Drave, na spoju s akumulacijom. Primjer toga je izgradnja 60 kućica za razonodu s betoniranim temeljima, nastalih 2023. godine, a koje praktički ne služe ničemu, unatoč ranijim upozorenjima o mogućim posljedicama takvih projekata. Ono što Prelogu u sklopu jezera pripada jest prostor oko podružnice Marina d.o.o. Taj golemi dio jezera sasvim je dovoljan za sve turističke aktivnosti od letećih balona i vježbi pilota na kanaderima do veslanja. Napomena, Dubravsko jezero najveće je umjetno jezero u Hrvatskoj i dio je sustava Haje-Dubrava, posljednje u 22. hidroelektrane u nizu prepreka na rijeci Dravi.